Dobar dan svima. Dame i gospodo, ovih dana Hrvatska se suočava s dosad nezabilježenim zlouporabama tijela državnih vlasti i pravosuđa. Ali, što je posebno zabrinjavajuće, Hrvatska je suočena s neviđenom cenzurom i kontrolom medija. Hrvatski građani svakodnevno se suočavaju sa sve nepodnošljivijim uvjetima života, od neviđene skupoće osnovnih životnih namirnica do raspada zdravstvenog sustava. Možemo reći da se Hrvatska nalazi u do sada neviđenoj krizi. Na sve nepravde koje trpe hrvatski građani, relevantni društveni čimbenici šute. Od potkupljene oporbe do sindikata. Hrvatska javnost svjedoči da jedna afera prikriva drugu aferu. Suđenja traju u nedogled, moćnici na kraju uvijek pobjeđuju i za njih nikada nema dokaza, a sve plaćaju hrvatski građani. Sve brojke, dakle egzaktne činjenice, potvrđuju nesnošljive životne uvjete za poštene hrvatske građane. Glavni i temeljni uzročnik jest nepoštivanje zakona kako bi se moglo neometano krasti. Unatoč tomu, vladajuća struktura, koja je isključivi krivac za navedeno stanje, u potpunosti je izgubila pristojnost i otrgla se svakom racionalnom i pristojnom ponašanju, demonstrirajući svoju bahatost, ali i gubitak osjećaja za životne realnosti. U zadnjih nekoliko dana izrečena je presuda u slučaju Bankomat. Objavljeno je izvješće o uzrocima željezničke nesreće kod Novske. Objavljena je presuda vezana u slučaj Dalekovod, te se razotkrilo da je državni tajnik zadužen za energetiku u dosluhu s Plenkovićevim tajkunom iz područja energetike Pavlom Vujnovcem. Slučaj Bankomat jest dokaz da hrvatsko pravosuđe ne zaslužuje nositi naziv hrvatski, niti se zvati pravosuđem. Tom pravosuđu trebalo je 13 godina da donese prvostupanjsku presudu u slučaju u kojemu je dokazano da su porezni obveznici s 245 milijuna kuna pokrili gubitke Hrvatske poštanske banke radi isplaćivanih kredita koji nisu vraćani. Ali Županijski sud u Zagrebu je rekao nitko nije kriv. Sama činjenica da je prvostupanjska presuda donesena 13 godina nakon otvaranja istrage jest dokaz da je u ovom slučaju bilo protuzakonitih radnji. Točnije skrivanje dokaza i vrlo velika je vjerojatnost da je putem podmićivanja ili ucjenjivanja ovaj slučaj zataškan. U slučaju Bankomat sudjelovao je bivši predsjednik Stipe Mesić, koji je javno izjavio da je nazivao direktora HPB-a protegu i da se, kako on reče, samo informirao. To Mesićevo informiranje rezultiralo je isplatom kredita od 150 milijuna kuna tvrtki Mesićevog kuma Kia Orahovica. Koliko je poznato, Kia Orahovica je završila u stečaju, a krediti nisu vraćeni. Mediji su prenijeli da je sudac koji je donosio oslobađajuću presudu rekao da su krediti vraćeni i da nije bilo štete za banku. Postavljam pitanje, je li potrebno 13 godina utvrđivati je li neki kredit isplaćen i koliko je po tom kreditu vraćeno glavnice i kamata? U normalnoj situaciji za utvrditi isplate i povrat kredita potrebno je nekoliko radnih sati administrativnog zaposlenika banke. Ako su krediti vraćeni, zašto je bila potrebna dokapitalizacija od 550 milijuna kuna? Na ovo pitanje nije odgovoreno, ali će morati biti rasvjetljeno. U slučaju Dalekovod, koji su privatizirali PPD-ovci Pavao Vujnovac i Josip Jurčević, te kum predsjednika Milanovića Dinko Novoselec, riječ je o rijetko zabilježenom divljačkom nasrtaju na hrvatsku državnu imovinu, o suspenziji hrvatskih zakona, europskih direktiva i pravila, te oduzimanju privatnog vlasništva. U slučaju Dalekovod, nedvojbeno je Hrvatska država izgubila 50 milijuna kuna. Šteta obveznih mirovinskih fondova, znači opet hrvatski građani, mjeri se u desecima milijuna kuna, a malim dioničarima putem čistih zlouporaba, insajderskim informacijama, smicalicama na vjerovničkim vijećima te uskraćivanjem informacija od strane nadzornog odbora i uprave, oduzeto je 99% vrijednosti njihovih udjela. Ovo jest klasična otimačina. Sve te zlouporabe su dokumentirane i dokazane, ali Trgovački sud u Zagrebu kaže sve je čisto. Treći slučaj je željeznička nesreća kod Novske, u kojoj su poginula tri naša sugrađana. Jedan od njih je Filip Pezić, koji je imao tek 17 godina. Prije nekoliko mjeseci u Grčkoj se nakon teške željezničke nesreće, nakon dva dana znao uzrok.
Prije godinu i pol dana, nakon željezničke nesreće u Bavarskoj, u roku od 5 dana se znao uzrok. Za željezničku nesreću kod Novske, DORH-u, policiji i Agenciji za istraživanje željezničkih nesreća trebalo je 8 mjeseci da bi objavili jedan klasični falsifikat. Spomenut ću samo jednu činjenicu. Ugrozom sigurnosti u željezničkom prometu smatra se prugu na kojoj signalno-sigurnosni uređaj ima više od 3 kvara mjesečno. Na pruzi na kojoj se dogodila prometna nesreća u samo 9 dana bilo je 40 kvarova. Ovo jest dokaz koji je ključan, ali se jednostavno ignorira. Neposredno nakon nesreće je i sindikat strojovođa govorio da je uzročnik nesreće signalizacija. Ali kao i u prethodna 2 slučaja, vidljiv je rukopis hrvatskog pravosuđa i hrvatskih državnih tijela, a ta je putem manipulacija i odugovlačenja sakriti dokaze, zaštititi počinitelje, a račun ispostaviti hrvatskim poreznim obveznicima. I zadnji primjer koji svjedoči stanju u Hrvatskoj jest vijest jedne televizijske kuće da je Ivo Milatić, državni tajnik za energetiku, kojega je instalirao još dubiozni, kontroverzni bivši ministar Vrdoljak, putem Pavla Vujnovca, Plenkovićevog energetskog tajkuna, plasirao u Konzum svoja vina. Ovakvo otkriće bi u Slovačkoj, Malti ili Švedskoj postalo goruća tema, koja bi u roku od nekoliko dana bila rasvjetljena i bile bi donesene konkretne odluke, jer ovo je izrazito sumnjivo i upućuje na korupciju. Mi u Hrvatskoj pak svjedočimo da tu vijest, osim same N1 televizije, nitko drugi nije prenio. Dame i gospodo, progon kriminala i kršenje zakona je kao hitni prijem u bolnici. Na hitni prijem dolaze ljudi koji imaju akutne, jake bolove ili kojima je život ugrožen. Zamislite hitni prijem u kojem medicinsko osoblje jednostavno ostavi pacijente da čekaju, da dok puše i pije kavu, ignoriraju potrebe umirućeg pacijenta. Upravo taj pristup imaju državna tijela i pravosuđe u Hrvatskoj. Hrvatska ima tijela kao što su Državni inspektorat, Agencija za zaštitu tržišnog natjecanja, Hrvatsku narodnu banku, HANFA-u, Poreznu upravu, DORH itd. Postavljam pitanje, što ti ljudi rade? Čime se ti ljudi bave? Jedna naša građanka mi piše kako njezin muž koji puno putuje po Njemačkoj tamo obavlja kompletnu kupnju namirnica za njihovo kućanstvo i kaže kako je u istom trgovačkom lancu u Hrvatskoj instant kava 5 eura skuplja nego u tom istom dućanu u Njemačkoj. Blagajnica u tom trgovačkom lancu ima plaću između 2200 i 2500 eura, a u Hrvatskoj između 700 i 900 eura. Pitamo se, kako je ovo moguće? Vrlo jednostavno. Plenkovićev tajkun Vujnovac izbacuje s polica Konzuma hrvatski međimurski krumpir i uvozi krumpir iz Francuske. To je klasični primjer za primjenu zakona u nepoštenim trgovačkim praksama koji je Agencija za zaštitu tržišnog natjecanja dužna provoditi. Jesu li oni nešto poduzeli? Nisu. Je li DORH poduzeo nešto po pitanju državnog tajnika Milatića kojemu je Vujnovac omogućio da prodaje svoja vina u Konzumu? Nije. Situaciju u Hrvatskoj možemo usporediti s pljačkom skladišta u kojem imate zaposlenog čuvara koji ne čuva to skladište, već otvoreno surađuje s lopovima i s njima zajedno krade. Upravo je to situacija u Hrvatskoj. Državno odvjetništvo, policija, Državni inspektorat, Agencija za zaštitu tržišnog natjecanja, Porezna uprava, ministarstva, Plenković, ti ljudi dolaze na posao i jedino što rade jest prikriti i zaštititi kriminal, sramotno se bogatiti i potpuno neempatično promatrati kako milijuni naših građana žive na rubu siromaštva ili u siromaštvu. Naši ljudi zbog toga napuštaju Hrvatsku, a Hrvatska država postaje novi robovlasnik, jer dovodimo ljude s drugog kraja svijeta koji su u Hrvatskoj u neljudskim uvjetima izvrgnuti nedostojanstvenim uvjetima života i rada. Sve navedeno je dokumentirano i mogu dokazati pred svakim stručnim tijelom, i domaćim i inozemnim. Ova 4 slučaja jesu odgovor svakom hrvatskom čovjeku u svim društvenim segmentima, od sveučilišta do OPG-a, kako u Hrvatskoj nisu problem zakoni, nisu problem građani, već je problem menadžment, to jest upravljačke strukture koje imaju ime i prezime. Razni manipulatori,
Ali i poneki dobronamjeran čovjek reći će, nema koristi od priče. Ja im poručujem da će itekako biti koristi. I zato ovdje želim jasno naglasiti. Možda danas ovo izgleda kao priča bez efekta, ali svatko tko ima povijesnog znanja znače da svakoj promjeni prethodi uporno inzistiranje na jasno definiranom problemu. Zato je iznošenje ovih činjenica neophodno kako bi stvorili preduvjet za stvarne i korijenite promjene. I mene žalosti što niz društvenih čimbenika koji su pozvani dignuti glas protiv ovako brutalne nepravde kakvu u Hrvatskoj danas imamo, iz oportunizma ili straha šute i time omogućuju današnje zlouporabe. Zašto šute profesori pravnih, filozofskih i svih ostalih fakulteta? Zašto šute sindikati? Proteklog 1. svibnja čak nismo imali ni tradicionalnu prosvjednu šetnju, unatoč rijetko viđenom teškom stanju hrvatskog radništva. Šutnja elita na nepravdu nije ništa novo u povijesti. Kukavičluka i oportunizma uvijek je i svugdje bilo. Ali isto tako, borba protiv nepravde vrlo često izgleda bezizgledna. Međutim, uz upornost, mudrost i hrabrost, pravda uvijek pobjeđuje. Zato moje kritike, koje su potkrijepljene argumentima i jasno adresirane, jesu svojevrsna optužnica protiv nepravde u Hrvatskoj. Svakim danom sve više ljudi se javlja, pogotovo iz državnog sustava, i kažu više nećemo šutjeti, suprotstavit ćemo se razaranju Hrvatske, moramo pobijediti lopovluk i zlouporabe u našoj domovini. Hrvatska je bogata država i jedini razlog lošem životu naših ljudi i raseljavanju hrvatskih ljudi jest loše upravljanje i lopovluk vladajućih struktura. Upravljačke strukture uvezane preko HDZ-SDP mreže, koja je potpomognuta različitim kontroliranim i lažnim oporbenim strankama, namjeravaju ponovno tobožnjim ideološkim galamama prevariti hrvatske građane. Ali to im ovaj put neće uspjeti, jer HDZ nije zaštitnik hrvatskih interesa. SDP nije zaštitnik ni poštenja ni prava malog čovjeka. Možemo nije nikakva modernistička opcija, a Domovinski pokret jest ispostava dubioznog PPD-a. Jedini interes ovih moćnika jest zadržavanje postojećeg sustava, točnije postojeće nepravde. Stranka OIP zato ima temeljni cilj, a on se zove vladavina prava i jednakost svih građana pred zakonom. Samo uređena Hrvatska može biti uspješna Hrvatska, a postojećim strukturama poručujem da će morati položiti račune za svoje lopovluke.